Gradska četvrt Sjever, kao i župa Blažene Djevice Marije, kraljica apostola Zaprešić, obilježili su svoj dan. Tim povodom održana je sveta misa, kao i svečana sjednica Gradske četvrti Sjever. Dakle, danas je dan Gradske četvrti i dan župe Marije Kraljice Apostola. Znači, ja sam sudomaćin sa našim domaćinom paterom Goranom i njegovim pater Ante. Mi smo sudionici, odnosno suorganizatori ove priredbe, odnosno obilježavanja dana župe. Dakle, lijepo je danas biti ovdje u ovoj našoj prelijepoj gradskoj četvrti. Jasno čestitam kako i dan gradske četvrti, tako i dan naše župe. Malo se prisjećajući i godina koje su iza nas i promjena koje su upravo najviše događale u ovom dijelu grada, ja ne mogu a ne reći da zaista je ovaj dio grada prostor u koji živi pun plućima. Da je tome tako govori njegovi stanovnici, govori, ja bih rekao, njegova urbana cjelina, ali dakle govori aktivnosti koje su ovdje u našem gradu prisutne. Gradonačelnik Turk osvrnuo se na projekte koji se provode ili su provedeni na području Gradske četvrti Sjever, a međusobno je istaknuta vrlo dobra suradnja Gradske četvrti sa gradskom upravom. Kako od onih standardnih, a koji su danas u tijeku, to je razne komunalne akcije i evo novo uređenje i asfalta, i dakle neke ostale komunalne stvari, ali isto tako mi smo upravo nedugo završili novi vrtić za 200 djece. Ovdje pred nama, mislim upravo u prostorima uz našu srednju školu, su ideje i planovi za izgradnju nove osnovne škole, a jasno ovdje je i predviđen prostor za gradski bazen, o kojem ćemo vjerojatno u naredno vrijeme još sad ponešto čuti. Ovo svega ne bi bilo da nema ljudi, da nema i kvalitetne i dobre suradnje kako gradske uprave i same gradske četvrti, na čemu ja predsjedniku toplo od srca zahvaljujem i nadam se i čvrsto vjerujem da će to tako biti i dalje na korist svih naših dragih sugrađanki i sugrađanima koji žive u ovom prelijepom dijelu našeg grada. Izvrsno surađujemo, moram ih pohvaliti. U istinu su obrađivali većinu naših zahtjeva, prijedloga koje dostavimo vijećnici. Ili čak i ljudi samo mi pošli na naš mail, gradska četvrt, Sjever, i pošli na mail neki svoj problem koji mi prodiskutiramo na našoj sjednici i koji onda proslijedimo gradske uprave. Predsjednik GČ Sjever istaknuje specifičnost ove gradske četvrti i njenih stanovnika s obzirom na ostatak grada. Ovo je dosta urbana cjelina i kod nas imamo specifične probleme za razliku od svih drugih i mjesnih odbora i gradske četvrti centar koji su dosta, ajmo reći tako, ruralno stanovništvo, osobito mjesni odbori, i imaju svoje probleme vezane uz neke druge, a mi konkretno imamo male predlozi malih komunalnih akcija, predlozi i većih komunalnih akcija, ali u pravilu smo mi ti koji dajemo, ajmo reći, prijedloge da bi gradska uprava to odradila korektno i kvalitetno. Pa ja vrlo često volim ponoviti i reći da je Zaprešić grad ljudi koji su u njemu rođeni ili onih i onih koji su jučer došli živjeti ovdje u naš grad. Ja bih rekao da je to naša kvaliteta i naše bogatstvo, spoj dakle i doseljavanja, dakle prije svega i mladih ljudi i obitelji, jako jasno doseljavaju se i jasno i starije osobe. Mene veseli da je tome tako, to je naša sadašnjost, a i naša budućnost. U sklopu slavlja položili su i vijenci ispred spomenika prvog hrvatskog predsjednika na trgu doktora Franje Tuđmana.